Dobar dan, ja sam Marina. Ovo je obrazovni video o tome kako koristiti alat za samoprocjenu romskih pomagača u obrazovanju. Ovaj alat dio je REIN mreže Hrvatska, odnosno REIN inicijative podrške romskoj djeci, koja se trudi razviti što više resursa i prilika za stručna usavršavanja svim profesionalcima i paraprofesionalcima u sustavu koji rade sa romskom djecom. Alat smo razvili unutar INVAC projekta kojeg je sufinancirala Europska unija. Ovaj alat pomaže nam odgovoriti na 2 pitanja. Što romski pomagači rade i koja vrsta kompetencija za to im je potrebna? Kroz projekt smo mapirali i međunarodno i lokalno koje su to kompetencije koje romski pomagači trebaju imati. Došli smo do sljedećih područja kompetencija. Kompetencije su zapravo odgovor na pitanje što trebam znati raditi. Ovaj alat pomoći će nam da se zapitamo koliko već to dobro radimo i kako možemo to raditi bolje. Krenimo sa prvim područjem kompetencija. To su pravni propisi i javne politike. Često ih još zovemo strategije. Ovdje se zapravo radi o tome da trebamo poznavati određene pravne propise o obrazovanju, o ulozi romskih pomagača i odgovornostima koje oni nose, koji su to postupci i administrativni zahtjevi koje taj posao nosi, koje su politike i strategije uključivanja Roma, dječjih prava, dječja participacija, inkluzija itd. Sve to naravno treba raditi i u praksi, biti vješt u administrativnim poslovima, provoditi inkluzivne participativne prakse, snalaziti se u raznim strategijama i propisima koji postoje. I konačno, treba vjerovati u prava djece, u obrazovanje kao pokretač razvoja i cjeloživotno učenje, kako dječje, tako i naše. Kako za ovo područje kompetencija, tako i za sva druga, princip u njihovu unapređenja je sličan. Najčešće će to biti neka edukacija koju ću pohađati na određenu temu, zatim istraživat ću sama određene pravne propise, strategije, kako se one mogu u praksi primijeniti i konačno tijekom svoje prakse ili posla pokušat ću neke od tih stvari implementirati, testirati, vidjeti da li funkcioniraju, kako se mogu unaprijediti i na taj način učit ću za vrijeme svog radnog vremena. Drugo područje kompetencija je poznavanje lokalnog konteksta djece s kojom radim. To znači da poznajem u kojim životnim uvjetima žive, koje su im potrebe zajednice u kojoj žive, njihovih roditelja i skrbnika, koji su mi saveznici i usluge dostupne kako bi djeca dobile najbolju moguću skrb ne samo u školi nego i izvan nje. Zatim, da li sve to radim i u praksi? Procjenjujem li resurse djece, gradim li partnerstvo s obiteljima i medijaciju među zajednicama, odnosno unutar zajednica, osnažujem li lokalnu zajednicu puno šire nego što je to samo unutar 4 zida učionice. Vjerujem li da takav pristup poput suradnje i partnerstva, odnosno interkulturalnosti, zapravo doprinosi razvoju svakog djeteta. Ovu ću kompetenciju moći usavršavati tako da istražujem uvjete života i resurse svakog djeteta, tako da se educiram, recimo u području partnerstva sa obiteljima, medijacije, intersektorske suradnje, interkulturalnih odnosa, tako da planiram i sklapam nova partnerstva itd. Područje interkulturalnih vještina vrlo je kompleksno i široko, međutim za romske pomagače često ono je nešto s čim se rode. Njihov posao u konačnici zapravo je jedna vrsta interkulturalne medijacije i jako često njihovi uvjeti zapošljavanja podrazumijevaju da znaju oba jezika, dakle i romski i službeni jezik škole, da potiču i s djecom i roditeljima, odnosno romskom zajednicom, izgrađuju određene kulturne resurse, da rade medijaciju između određenih zajednica koje žive na području škole
i da zapravo na neki način cijene i obogaćuju jezičnu raznolikost romske zajednice. Interkulturalni medijatori mogu svoje interkulturalne kompetencije usavršavati bilo da istražuju svoje, recimo to slobodno vrijeme, kulturu Roma, provode različite aktivnosti, kulturne događaje sa djecom u školi ili u zajednici, mogu pohađati edukacije o interkulturalnosti i o medijaciji, jer to je jedna od vještina koje iziskuju dodatnu edukaciju. Zatim u praksi mogu testirati razne metode i vidjeti koje od njih najbolje funkcioniraju. Pedagoške kompetencije temeljne su kompetencije romskih pomagača, odnosno svih pomagača u odgoju i obrazovanju i oni koji rade s djecom. To primjerice podrazumijeva da znaju školski kurikulum, osnove pedagoških pristupa, osnove razvoja i potreba djece, uključujući djece s teškoćama u razvoju i djece u riziku od socijalne isključenosti, da znaju kako djeca uče, kako komunicirati s djecom i roditeljima, kako djeca uče strani jezik, kako modelirati njihovo ponašanje i njihov psihosocijalni razvoj. Zatim, primijeniti to u praksi nije uvijek jednostavno, pa tako trebamo naučiti promatrati i odgovarati na potrebe djece, učinkovito poučavati strani jezik, biti digitalno vješti, koristiti digitalne alate u svrhe inkluzivnog učenja. U konačnici trebamo vjerovati u uspjeh svakog djeteta te u višejezičnost i višekulturalnost kao resurs za učenje. Socioemocionalne kompetencije često podrazumijevaju i emocionalnu pismenost. Djeca često, pogotovo mala djeca, ne znaju izražavati svoje emocije kao odrasli. Često ih brkaju ili zatomljuju ili ih pokazuju na pretjeran način. Stoga je posebice modeliranje na vlastitom ponašanju bitno da romski pomagači kao i svi drugi profesionalci u odgoju i obrazovanju pomažu djeci da postanu što emocionalno pismenije. Prvenstveno to mogu raditi tako što razvijaju vlastite socioemocionalne kompetencije. Zatim mogu odlaziti na edukacije ili testirati razne metode i pristupe poput rješavanja sukoba, modeliranja ponašanja, podrške samoregulaciji djece itd. Kao što ste primijetili, zapravo preporučamo da sve kompetencije usavršavate na 3 načina. Samostalno, vođeno kroz određene edukacije ili mentorstvo i na poslu, odnosno u praksi. Idemo dalje. Kompetencije suradnje za nas podrazumijevaju suradnju sa učiteljem, dakle poučavanje u paru, suradnju sa roditeljima i obiteljima, suradnju sa školskim timom i intersektorsku suradnju. Te kompetencije možemo unapređivati raznim edukacijama, samostalnim istraživanjima, ali isto tako i učenjem od kolega na poslu. Konačno, krizne situacije nažalost događaju se svakodnevno u školi ili vrtiću. Bitno je da romski paraprofesionalci kao i profesionalci u školi i vrtiću znaju reagirati adekvatno da zaštite djecu, a u konačnici i brinu o vlastitom mentalnom zdravlju. Stoga trebaju znati prepoznati stres kod djece, znati reagirati i sa djecom komunicirati o tome, znati na koji način efikasno pružiti psihološku prvu pomoć i u konačnici kako staloženo i smireno prebroditi svaku kriznu situaciju. I evo nas na posljednjoj kompetenciji našeg priručnika, to su etičnost i profesionalnost. Pod ovim podrazumijevamo poznavanje etičkih smjernica i kodeksa ponašanja, bilo škole, bilo naše profesije, zatim snalaženje u raznim dilemama koje se odnose na djecu, kolege i zajednicu, nadalje postavljanje zdravih granica, čuvanje povjerenja, davanje podrške na primjeren i profesionalan način i u konačnici profesionalno ophođenje i izvan zidova škole. I za kraj upućujemo vas na INVAT smjernice u kojima se nalaze i kompetencije, ali i prijedlozi za aktivnosti, konkretne aktivnosti i resurse poput priručnika, poput izvora literature, poput edukacija koje trenutno postoje u Hrvatskoj i šire ili online,
kojima se mogu unapređivati kompetencije romskih pomagača. Pratite nas na našim web stranicama i obratite nam se ukoliko imate bilo kakvih sjajnih ideja ili primjera iz prakse.